Naravno počinjem snimati i odlučila je tipsi i ovaj ne dvorac, majko mila. Napokon počinjem snimati i psi laju i zvono zvoni. Super, Anel. Točno to. Jej. 2000 years later. Svima ljudi, ovdje je Anel. S nama nije Lio, ali nema veze, ne zanima nas zašto ovo naopako snima. Ajme! Nema veze, ne zanima nas. Danas smo se vratili, idemo brzo. Vratili smo se sa tutorial. Nije istina, nismo se vratili prvi tutorial našeg kanala, ali uglavnom, današnji tutorial je kako radi green screen. Ok. Za raditi green screen naravno treba nešto zeleno. Zeleni papir, zeleno ljepilo, vidite, zeleno bilo šta, da bimo mogli staviti na ovoj podloški, bože podloški, šta ja govorim, uglavnom da bi moglo ovdje se stvoriti šta god mi želimo. Recimo sada ja mogu da ovdje budu delfini da plivaju u ovaj papir. Onda maknem, opet stavim i piše Anelio. Onda maknem i je, maknem i je vatra. Ok, idemo vidjeti kako to napraviti. Prva i zadnja stvar koja će nam treba za napred green screen je KineMaster. Vidite ovdje slikicu sam vam stavila. Uglavnom instalirajte ako nemate. I mora se, znači kao prvo, uzeti slike ili video, jer ne mora se staviti samo slike na green screen, možete staviti video, ali dobro, to ste već znali, ja mislim. Znači, prije to što želite staviti na green screen, i evo, ja imam sad, na primjer, more. Onda idemo uzeti jedan video, znači, idemo na ovdje, šalim se, da, ne, idemo ovdje i stisnemo na ovo tu. Sada kad smo uzeli i odabrali video, gdje se nalazi ovaj papir zeleni, ja sam sada uzela, znači ovaj što smo sad snimali, će vam doći ovdje ispod. Ok, sada kad smo to napravili, šta moramo? Moramo ići, stisnuti na taj video, znači, šutiti ove. Govorila sam, stisnemo na taj video da postane ovako žuti, idemo ovdje i tražimo dio ova šinjora na bijeloj kocki. Sada upalimo tu opciju i šta sad? Moramo namjestiti, moramo ići tamo gdje se vidi već papir i gledati da namjestimo da se dobro vidi. Čekajte. Evo ga, na primjer tako je i bi trebalo biti namješteno. Jedino ovako, ako je premali da se vidi crno s boka, namjestite da se ne vidi. Evo ga sad, na primjer. To je to, vidite. Prvo za bilo koji video, znači moramo ovako mrdati papir. Vidite, znači sada ja na moj stol imam more. I tako može biti sve. Vidite, mogu imati tu ovu zemlju, mogu imati plavo ako možda stavim video ovdje. Mogu imati plavo na taj video i može čak i pisati subscribe na Anelio kanal. To je to, ljudi, znači evo tako se radi green screen, uopće nije komplicirano, probajte jer poslije stvarno dođe lijepi efekt još. Vidite ovdje malo ako je rastureno, čak se i može popraviti, opet se stisne ovdje i nekako nađete točnu mjeru kao. I čak i ovdje možete isto da vam bolje bude mrdati nekako nešto ako se miče. Apsolutno se ništa ne miče. I čak i ne mora biti green screen, može biti blue screen, znači da vi koristite neki plavi papir, samo morate ovdje, kako se kaže, staviti da bude plavo, može biti rozi screen i tako dalje, ali mislim najbolje vam je zeleni jer najljepše izgleda, tako da ništa je to. Znači to je to. Ja se nadam da vam se taj video sviđa, subscribe-ajte se na kanal kao što piše ovdje, vidite. Čekajte. Govorila sam, kao što vidite ovdje, subscribe-ajte se na kanal, a mi se vidimo u drugom tutorial video. Pa! Vidimo se!